zaista bogato iskustvo i kreativnost stručnjaka inženjera koji rade ovdje u Infobipu iskoristiti za svojevrsno partnerstvo gdje bismo nastojali u godinama koje su pred nama vidjeti kako bi i Hrvatska mogla biti dio onoga što nazivamo centrima izvrsnosti i umjetne inteligencije. Zbog toga smo dogovorili da će nastavno na razgovore koji su vođeni ovdje prije nekoliko tjedana i našeg današnjeg susreta ministri Ćorić i Fuchs, te naš državni tajnik za digitalno društvo, gospodin Gršić, zajedno sa ključnim ljudima Infobipa nastaviti suradnju, napraviti jedan okvir suradnje, jedan memorandum kojim bismo pokušali uključiti u ovaj projekt platforme i druge hrvatske kompanije, druge start-upove, napraviti jedan ekosustav koji će nam omogućiti kvalitetnije funkcioniranje na razini onoga što nas sve zajedno čeka u digitalnoj tranziciji u godinama koje su pred nama. Moji komplimenti i zaista se veselim nastavku suradnje. Europska komisija naime smanjila procjenu rasta hrvatskog gospodarstva za ovu godinu na 5%, ali smo većala procjenu za iduću godinu na 6,5%, pa će evo hrvatski BDP u 2022. godini premašiti tu pred kriznu razinu. Mislim da su ove proljetne prognoze zaista dobre za Hrvatsku. Mi smo među 4 zemlje koje će imati najveći rast po tim prognozama i iznad smo prosjeka Evropske unije, dakle negdje oko 4,2-4,4. Smatram da su one praktički u okvirima onoga što smo i sami govorili. Vidim da je Evropska komisija izrazito optimistična za rast u 2022. godini. U ovoj godini gdje se evo produžila na neki način epidemija, odnosno pandemija COVID-19, utječe na gospodarski rast svih, dakle vrlo je mala nijansa, 5,3 na 5% rasta u ovoj godini. Ali trebamo još vidjeti kako će biti efekti i rezultati turističke sezone, koliko će oni pridonijeti rastu BDP-a. Mislim da možemo biti vrlo zadovoljni, jer dobro je da i oni cijene da Hrvatska, uz to što smo očuvali radna mjesta u krizi, sada kada se, ponavljam još jednom, epidemija jenjava, cijepljenje se ubrzava, stvaraju se preduvjeti za normalnu komunikaciju, za gospodarske aktivnosti, za rast turizma. I ako tako nastavimo uz važnu dimenziju koju će Hrvatskoj dati instrumente u idućoj generaciji, a govorimo o 6,3 milijarde eura, dakle nacionalni plan oporavka i otpornosti koji se finalizira u konzultacijama s komisije, i ta ulaganja trebala bi snažno pridonijeti hrvatskom gospodarstvu i gospodarskom rastu u godinama koje su pred nama. Dakle, mislim da smo postavili sve ključne elemente na svoje mjesto i da ćemo se oporavljati i brže nego druge zemlje, jer nam je to u ovom trenutku izrazito potrebno. Pa evo, mi smo ovo su inicijalni razgovori, naši prijatelji iz Infobipa imaju određenu ideju o cijeni, ali ja ne bih to o tome još govorio. U svakom slučaju, Vlada Republike Hrvatske je zainteresirana da napravi partnerstvo, da se međusobno tu pratimo i da Hrvatska bude Europski centar izvrsnosti za umjetnu inteligenciju. Mi govorimo o brzom dogovoru kroz radnu grupu, a potom suradnju kroz sljedećih nekoliko godina. Hvala vam lijepa.